Još jednom dobar dan svima i evo zahvaljujem na dolasku na tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta vezano za aktualnosti koje se događaju, prije svega za sjednicu koja je u tijeku Antikorupcijskog vijeća, ali jednako tako prije toga i Saborskog odbora za Ustav i Poslovnik. Dakle, ono što moram reći i što upravo o čemu svjedočimo kroz izjave i svjedočenje gospodina Dragana Kovačevića jesu one misli i slutnje koje smo zapravo, za koje smo se nadali da nisu točne, ali se one ipak pokazuju istinitim i pogubnim zapravo za Republiku Hrvatsku. Ono što je ključno, što moram podsjetiti javnost, da je u prosincu 2016. godine, dakle prije 6 godina, gospodin Andrej Plenković, kako to već on zna, siguran u sebe, retoričan, dao jedno obećanje, a zapravo će se kasnije, odnosno danas ispostaviti, izrekao hrpu praznih riječi, kada je rekao da će INA-u vratiti u okrilje Hrvatske, da je plan za to gotov i da to zapravo hrvatske građane neće koštati ništa, odnosno da neće doći do daljnjeg zaduživanja. Danas sa ovim svjedočenjem gospodina Kovačevića mi vidimo koliko je priča i politika koju promovira gospodin Andrej Plenković, govorimo dakle o 6 godina vladanja u Republici Hrvatskoj, koliko je pogubna za hrvatske nacionalne interese, za hrvatsko gospodarstvo, ali jednako tako i za životni standard svih naših građana, pa čak i državnu sigurnost. U tom smislu, ovo što se danas događa, vidjeli ste pokušaje, ja ću reći ipak pokušaje opstrukcije, od kojih se ipak odustalo današnjeg svjedočenja i pozdravljam taj čin gdje su i saborski zastupnici i HDZ-a odustali od sprječavanja gospodina Kovačevića da danas dođu u Sabor i svjedoči, jer nameće se jednostavno pitanje ukoliko netko, bilo tko u ovoj državi, nije u stanju i nije mu dozvoljeno doći u Hrvatski sabor i obrazlagati svoje stavove, čemu onda i sabor, čemu onda demokratska država, čemu sve skupa. Sve skupa ne bi imalo smisla, drago mi je da smo svi bili dovoljno svjesni i jaki prepoznati tu situaciju i dozvoliti ovo današnji dolazak i svjedočenje, ali s druge strane, čega moramo biti svjesni, jesu pokušaj opstrukcije i odvlačenja fokusa na nekakve druge stvari. Ja sam siguran da će biti pitanja na tu temu, pa ćemo ih se vjerojatno i dotaknuti. Ali ono što je dobro jeste da je danas gospodin Kovačević kao čovjek kojega je između ostalog imenovao i Andrej Plenković i njegova vlada na čelno mjesto JANAF-a, da je danas ovdje s nama i da može svjedočiti o sastancima kojima je sudjelovao, a gdje se odlučivalo o sudbini INA-e, JANAF-a, zapravo hrvatskog gospodarstva. Nažalost, što moram reći, danas je druga jako bitna tema aktualna, a to je implementacija, odnosno u drugom čitanju je zakon o znanosti i visokom obrazovanju, jedan preozbiljan zakon čije su implikacije dugoročne. Nažalost, on zbog ovih koruptivnih afera nije u fokusu javnosti, a riječ je o jako bitnom zakonu gdje se zapravo definiraju nositelji kvalitete, njihova prava u visokoškolskom obrazovanju. Složit ćemo se svi da je visoko obrazovanje jezgro egzistencije konkurentnosti svake države, pa tako i Republike Hrvatske. Toliko od mene. Ima li pitanja? Ako nema... Oprostite, za irelevantnost? Da. Opet, potpuno nebitna teza u ovom kontekstu, međutim, reći za bilo koga da je irelevantan, kako gospodin Plenković adresirao mene i Domovinski pokret, mislim da je prije svega nepristojno. Nepristojno bilo kome reći da je irelevantan, jer svi smo mi ljudi sa svojim znanjima, sposobnostima i svaki čovjek je barem u nekoliko sposobnosti sposobniji od mene osobno. Jednako tako je i gospodina Plenkovića. Nitko od nas nije supermen, a ponajmanje je to gospodin Plenković. Međutim, žalosno je to da pomisli i kaže bilo koji čovjek, a kamoli jedan premijer. To je ispod razine i nešto što nije primjereno.
Međutim, kad govorimo o irelevantnosti, vidim da je vrlo često teza o tome kako je HDZ mene doveo negdje na vlast, govorimo o kontekstu grada Vukovara, pa moram ponoviti da sam ja, odnosno Ivan Penava, nositelj liste koja je HDZ dovela u Vukovar na vlast, dakle HDZ nije bio na vlasti dok nije došao Ivan Penava sa svojom ekipom ljudi. Pa u konačnici to potvrđuje o relevantnosti, mogu govoriti zadnji izbori, gdje sam ja osobno sa svojim imenom, prezimenom, stranka koja nosi naziv nezavisna lista Ivana Penave, izašao na izbore i tu kod taj HDZ zajedno sa SDSS-om, pa možemo i tu govoriti o relevantnosti, ko je relevantan, tko nije. Mislim da dok smo bili skupa, svako je sa svoje strane donosio, naravno i HDZ i osobno ja koji sam bio tada u tom timu. Međutim, ono što moram reći, kada vam nešto nije relevantno, onda to ni ne spominjete. Međutim, kada vas nešto žulja, kada vas nešto sekira, kada imate problem, a nemate argumente, onda napadate na ovakav način. Ja znam da je aktualnoj politici Andreja Plenkovića, da su relevantni partneri gospodin Stanimirović, Pupovac, HSLS, morao bi uvažiti na velik dio svog članstva koje ipak drži da je Domovinski pokret i ja osobno da smo relevantni. A nažalost, trenutno HDZ ima takvog čelnika koji je HDZ odveo u ovom smjeru gdje je sve domovinsko irelevantno, ali nadam se i siguran sam da će doći vrijeme kada će ponovno domovinski duh postati relevantan unutar HDZ-a.